Bok svima ljudi, ja sam Gina, danas smo u ovom novom videu sa tutorialom koji će nas naučiti kako skinuti Minecraft besplatno sa skinom. Znači, ovo nije premium i možete imati skin, to je nešto što sam sam skužio baš slučajno. Znači, idete ovdje na ovom, na linku, stavit ću vam link ove stranice dolje u deskripciji. Znači, idete ovdje, stisnete na ovu ikonicu Minecrafta s ovom teksturom. Znači, stisnemo ovdje. Onda će se pojaviti ovi kao launcheri svi. Vidite, neki ljudi Live HD, neki launcher i tako dalje. Vidite, idete dolje, znači, otprilike ovdje, jer ne znam, kasnije će ih vjerovatno biti više. Znači, idemo ovdje i skinut ćemo ovo tu. Evo ga, moram pričekati 5 sekundi pa se onda pojavi ovo, idemo naprijed, odlično. Sad idemo stisnuti na ovo. Kad smo stisnuli na ovo, počet će download. Ovo možemo maknuti i ovo tu. Dobro, kad ste skinuli, stavite na desktop tu, znači ovo tu i pojavit će, znači kad ga otvorit će se ovo. Unutra ćete imati ovo tu. Prije svega morate imati javu, ostavit ćemo u deskripciji preko čega ćete skinuti. Znači, idemo ovdje i evo, otvori se ovaj launcher. Znači, ovo je launcher Shiginima. Ovdje idete, upišete svoje ime. Sad, na primjer, napišete šta ja znam. Na primjer, ovo i doći će vam, ne znam, skin Spidermana, na primjer. To je bilo sve. Ako vam je ovaj tutorial pomogao, ostavite like, podijelite ovaj video i čao!